Prije svega svjedočili smo jednom barbarskom činu, a to je invazija Ruske federacije na jednu slobodnu, samostalnu i suverenu državu. Vjerujem da, kao što se ja i mnogi od vas osjećaju danas, da su se tako osjećali ljudi 1. rujna 1939. kada je Njemačka napala Poljsku, nažalost ne mogu naći bolju paralelu u povijesti, a kažu da se povijest ponavlja i nažalost ponovila se opet. Ovo je kraj međunarodno pravnog poretka kakav poznajemo. Ovo je vrlo ozbiljna situacija i trenutak u kojem se nalazimo, ne samo za Ukrajinu, ne samo za istok Europe, nego potencijalno za cijelu Europu i cijeli svijet. I zbog toga u ime Kluba socijaldemokrata želimo da ode jasna poruka u svijet, a to je solidarnost sa ukrajinskim narodom, podrška Ukrajini kao samostalnoj i slobodnoj državi i dozvolite mi na kraju vrlo kratku poruku na ukrajinskom jeziku, ukrajinskom narodu. Ščedev merla Ukrajini i slava i volja. Hvala. Evo.